gladan, izvoli, jako je fino. To je za mene. Baš fino miriši. Hvala, Dunja. Nema na čemu. Dunja! Mama! Vrijeme je za večeru. Idemo kući, dušo. Jura, ova je moja mama. Dobar dan. O, zdravo. Ti si Dunje prijatelj. Da! Da, mama. Kad budem velika, udaću se za njega. Što? Molim? Udaćeš se za njega? Stalno o tome razmišljam, ali ne želim da se uda za dečka Krticu. Što ti misliš o tome, dragi? Naravno da ne. Naša princeza je predobra da se uda za dečka Krticu, ali u našem selu, nažalost, žive samo Krtice. Slušaj, dragi, a zašto ne bismo nas dvoje potražili najboljeg muža za nju? O, misliš da bismo trebali? Ovo je super! Jura! Ha? Imamo problem. Što se dogodilo? Mama i tata su išli tražiti mog budućeg muža. Molim? Tvog budućeg muža? Nadam se da ćemo naći najboljeg muža za našu malu Dunju. I ja se nadam da hoćemo. Što ćemo sad, Jura? Idemo za njima. Kako blješti! Svijet je puno ljepši nego što smo mi mislili. A odakle dolazi sva ova divna svjetlost? Pogledaj gore! Sunce! Ljubavi, možda bi najbolji zet bilo sunce koje obasjava sve. Znaš da imaš pravo. Ajde ga pitaj želi li se vjenčati s našom curicom. Gospodine sunce, možemo li razgovarati? Molim, što želite? Hoćete li oženiti našu dragu kćerku i postati naš zet? Vaš zet? Da, naš zet! Tu su! Pa što oni to rade ovdje? Strašno! Žele da se udam za sunce! Sunce! O, što je to sad? O, gospodine sunce, gdje ste? Tu sam, iza oblaka! Iza oblaka? Oblak je prekrio sunce. To znači, to bi značilo da je oblak jači od sunca. Misliš? Kako? Poniženje? Hej, gospodine oblak, biste li htjeli postati moj zet? Vaš zet? Da, tako je. Trebam postati vaš zet? Da, tako je. Što kažete na to? Recite! Pa što mislite o tome? Čekajte! Kamo idete? Pa kamo to sada idu? Hej, moramo se dogovoriti! Ne odlazite! Čekajte, stanite! Ne želim otići, ali... Vjetar me gura! Čekaj, vjetar? A tako dakle, znači da je vjetar jači od oblaka. Ako je tako... Što ti misliš? Ej, gospodine vjetar! A što vi želite? Gospodine vjetar, vi možete sve otpuhati, zar ne? Naravno, bez problema. Želite se uvjeriti u to? Nije mi uopće problem iščupati stablo i otpuhati ga! Jeste vidjeli ovo? Mislim da smo napokon našli onog pravog za našu princezu. Imaš pravo? Pronašli smo ga. Naše putovanje je gotovo. Ali nešto, ipak ne mogu otpuhati. O čemu ti to govoriš? On je prejak i prečvrst. Ne miče se čak ni kad najjače pušim. A ko je to? Zašto je tako jak? To je kip usred one planine tamo. Kip? Zamisli, kip. I to kip ljubavi. Misliš da je on pravi? Odmorimo se malo. Još malo.
Ja ne znam kako ćemo naći taj kip. Zamisli kako je jak kad mu ni vjetar ne može ništa. Možda mene traži. Ti si taj kip? Čuješ? Sigurno je iznad neka velika stijena. Moramo naći neki drugi izlaz. Pa i ovdje smo ispod neke velike stijene. Zašto me tražite? Čuo sam da si ti najjači na svijetu. I ništa te ne može srušiti. Točno ništa. Ovdje sam već stotinama godina, ali ništa me nije uspjelo srušiti. Ni poplava, ni tajfun, ni gromovi. Oprosti, sigurno nam govoriš istinu. Znaš, mi smo već sreli mnoge kandidate. Ne vjerujete mi. Ne, vjerujemo mi tebi. O? Joj! Čuj, malo si se zanihao. Ne, malo mi se vrti u glavi. To je sve. Ruši se! Što ti se događa? Još ti se vrti u glavi? Pa to je strašno! Srušit će se! Neću! Gdje stojem stotina rango? Dušo, jesi li dobro? Dobro sam, ali što sad? Kip ipak nije najjači. Naša princeza! Mama, tata! Pa kako to da si ovdje? Jura je tu. Dobar dan. Zar si ti srušio ovaj kip? Molim? Jesam, ali nisam namjerno. Časna riječ! Zamisli, pa on je srušio taj ogromni kip. Nevjerojatno, Jura, ti si fantastičan. Pa ti si najjači zet na svijetu. Dečko Krtica, pa kako to nismo odmah shvatili? Tražili smo zeta po cijelome svijetu, a on nam je bio tu ispred nosa. Pa da, zete moj.